zadnje deseto svojstvo, kaže وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا. A kada prođu pokraj riječ lagu, u prijevodu prazna priča, ono čega ne fajde. Kaže, prođu plemenito. Prođu plemenito. Ono što je odlika jednog muslimana jeste da ne žudi za raspravama. Ne žudi za raspravama. Jer kad bi čovjek žudio za raspravama, svaki dan se stekli raspravu. Nareče dobro, odlačet od zla, jedan plemenit, lijep način, bez osude, onaj, i s ciljem da popravi stanje. Ako je čovjek uvjeren da svojom reakcijom neće popraviti stanje, on ne smije reagovati. Ne smije reagovati. Mora biti uvjeren da će promijeniti nabolje, umanjiti ili promijeniti nabolje. Ali ako imamo neko zlo, kaže ja ću reagovati, a ostaće isto zlo. Ne mora reagovati, ništa nisam neće dogoditi. Zato je bitno da ocijenimo situaciju. Nije bitno samo da kažeš ja sam reagovao. Samo reagiranje nije cilj. Cilj je da čovjek ima uvjerenje da može promijeniti nabolje stanje. Ako si uvjeren da ćeš pogoršati stanje, hoćeš reagovati. Sad ti je haram reagovati. Haram reagovati, ćeš pogoršati stanje. Zato musliman mora da odredi na situaciju u kojoj se nalazi i da na osnovu toga ona reaguje u svom životu i u svojim postupcima. Allahu, Allahu, Allahu.